su uglavnom postali koji funkcioniraju kao atelje i kao studiji, gdje je naglasak na recimo tim nekim vizualnim umjetnostima. Većina umjetnika ovdje je te neke nomadske prirode, tako kažem. Jako smo različiti svi, različitim stvarima se bavimo, različitih temperamenata ali na kraju nekako Kao svi vjerujemo u to. svi vjerujemo da će biti okej.